Pa o ovom brodu bi se moglo jako dugo i na široko pričati. On ima izuzetno zanimljivu povijest. Dakle, on je izgrađen kao teretni brod, sudjelovao je u Drugom svjetskom ratu, najprije kao talijanski ratni brod. Jedan podatak koji se relativno malo zna, bio je pogođen u pramac pa je vozio negdje od Malte do, čini mi se, Trsta ili Dženove krmom naprijed, što je vjerojatno najduža relacija koju ikad neki brod vozio krmom. Nakon toga je postao njemački ratni brod, potopljen je ovdje u Rijeci 1945. godine od strane saveznika, dignut je iz mora negdje 1947. 1948. godine, ušao u sastav tadašnje Jugoslavenske ratne mornarice, a svjetsku slavu je stekao kao Titov brod, dakle brod kojim je predsjednik Jugoslavije putovao u brojne zemlje i koji je ugostio više od 70 predsjednika vlada država ili nekih drugih važnih povijesnih ličnosti. Što zapravo Republika znači za Rijeku? Republika je sigurno jedno događanje koje je izuzetno značajno za Rijeku. Mislim da sve ovo što se dešava unatrag ovih zadnjih nekoliko dana i što će se dešavati još ovih par dana ispred nas je jedna onako pozitivna, kreativna gužva sa puno mladih ljudi i općenito ljudi koji se bave kreativnom industrijom, koji se bave ICT-em, koji pokreću start-upe. Mislim da se ovdje može puno toga naučiti, puno toga vidjeti, puno toga primijeniti u budućnosti. Ko je vama zadužen za neke social media i IT situacije? Da li sami vodite svoj Twitter i Face? Da li ste aktivni na tom polju? Pa preaktivan. Moje profile i na Facebooku i na Twitteru i u pravilu na mojem mail adresi odgovaram sam, odnosno moderiram sam. Svaka čast. Republika sljedeće godine dane? Pa ja se nadam da će, znači, naši partneri koji su se uključili u organizaciju biti zadovoljni i da ćemo iduće godine moći ponovo biti domaćini Republike. Dok se sunce zamisli